Rečenica Svetog Franje: uvijek propovjedajte evanđelje i ako je potrebno činite to riječima. Putokaz je trojice mladih kapucina koji su u župi Svetog Mihaela Arkanđela u Zagrebu položili vječne zavjete. Fra Tomislav Trandler, fra Dejan Lecić i fra Josip Čivarić na taj su način odlučili, po Franjenu primjeru, služiti Kristovoj crkvi. Ovo je uistinu veliki dan, nakon što sam prije 6 godina ušao samostan, nakon dugih razmišljanja o ovome životu, koji je život ispravan. Evo danas je donešena ta konačna odluka, taj doživotno da Gospodinu, služiti njemu primjerom, ljubavlju i uvijek do kraja života uistinu biti njegov. Biti njegovi. Žele to ostvariti na način kao što je to učinio i Sveti Franjo, služiti Gospodinu na izvanredan način. Ovo je samo ta kruna, taj konačni pečat koji ćemo mi udariti na taj naš dan, na taj naš, da tako kažemo, potpis koji stavljamo na papir, predajemo cijeloga sebe Gospodinu, crkvi i narodu Božjem. Mi smo pučki fratri, ovdje smo za narod, da budemo s narodom. Propovijedajte evanđelje i ako je potrebno, činite to riječima. Dakle, to mi je nekako bila, ta rečenica me uvijek oduševljavala. Zašto? Zato što saživljava ono na što nas je Isus Krist pozivao i što je Sveti Franjo ostvario u svom životu, i zato ga nazivao Alter Kristu, zapravo drugi Krist. Dopustio je do Kristu da ga cijelog obuzme, da vodi čitav njegov život i to je pokazao svojim djelima. Doći do polaganja vječnih zavjeta nije bilo lako. Prije svega trebalo je prihvatiti poziv i ući u samostan, a tu i razne poteškoće koje se javljaju na životnom putu. No pouzdanjem u Božju providnost sve se može postići. To više je bilo pitanje zašto ja. To ja mislim pitanje koje si svako ko je imao duhovni poziv postavlja. Jer uvijek mi smatramo, znamo ljude koji su, rećemo, možda vrijedniji, možda pošteniji. Uzmimo kako god to želimo. I onda se uvijek pitaš zašto ja, zašto ja, zašto ja. Dok mi jedan to fratar nije, evo, hvala Bogu, rekao, a zašto ne ti? Bog bira uvijek kako on hoće, mi ne možemo u to ulaziti, u Božje namisli. Ovdje si zbog Krista, to ti jedino mora biti važno. Ako ti je to na prvom mjestu, sve drugo će proći. Vodimo se ovoga životom i primjerom Svetog Franje. Izabrali smo njegov red i ja mislim da je Franjo uistinu pokazao jedan primjer i obnovio crkvu onako kako crkva zaista treba izgledati, kao što Papa Franjo kaže, siromašna i služiti ljudima. I to je jedna misao vodilja, ja mislim, nama trojici, i molit ćemo Boga i da ovaj da bude zapravo to služenje Gospodinu. Oduševljenje i zanos ova trojica mladića ne mogu skriti, a nama ostaje moliti se za njih da im Bog pomogne u njihovoj službi.